Patrick Taylor, liječnik koji je zadužen za medicinsku provjeru svetišta u Lourdesu do 2009. godine, objavio je o iskustva bliske smrti. Pa tako je objavio ovo pismo koje je napisao francuski svećenik Jean de Robertu, koji govori o svom iskustvu bliske smrti nakon streljanja, koje je pretrpio tijekom Alžirskog rata 1958. i čudu koje se potom dogodilo, a upravo po zagovoru Padre Pija. Ovo je ovlašteno svjedočanstvo koje je svećenik dao s ciljem kanonizacije Padre Pija i koje se u cijelosti prenosi u nastavku. Dragi oče, tražili ste sažetak očite zaštite koju sam primio 1958. od Padre Pija tijekom Alžirskog rata. U to vrijeme bio sam dio vojnog saniteta. Ali primijetio sam da me Padre Pio uzeo za svog duhovnog sina. Uvijek mi je stizala njegova pomoć u ključnim trenucima života. Jedne noći, komandos iz FLN-a napali su naše selo. Uhićen sam i odveden sa još 5 vojnika. Gađali su nas. Znao sam, gotovo je. U tom trenutku nisam pomislio ni na oca ni na majku. Doživio sam radost jer sam se spremao vidjeti što je s druge strane. Konačno ću znati. Ali baš tog jutra primio sam pismo od Padre Pija u kojemu je pisalo: život je borba, ali vodi do svjetla. Odmah sam doživio bestjelesnost. Vidio sam svoje tijelo pored sebe, kako je ležalo mrtvo, obliveno crvenom i tamnom krvlju. Vidio sam tijela drugih. A onda sam počeo znati željan uspon kroz neku vrstu tunela. Iz oblaka oko mene počela su se vidjeti lica. Isprva su ta lica bila sjene. Nisu bili preporučljivi ljudi, mali, čestiti grešnici. Kako sam se uspinjao, lica koja sam susretao bila su sve više i više blistava. Bio sam zapanjen činjenicom da mogu hodati. Kao da sam bio izvan vremena. Iznenadio sam se što sam vidio sve oko sebe, a da nisam morao pomicati glavu. Odjednom su mi se misle okrenule roditeljima i našao sam se kod kuće. U sobi svojih roditelja gledao sam ih, spavali su. Pokušao sam s njima razgovarati, ali bez uspjeha. Prošao sam kroz stan i primijetio da je mama namještaj promijenila u kući. Nekoliko dana kasnije pisao sam majci i pitao je zašto je promijenila raspored namještaja po kući. Ona odgovorila: kako znaš. Sjetio sam se pape Pija 12. njega sam dobro poznavao jer sam studirao u Rimu i našao sam se u njegovoj sobi. On je otišao u krevet, spremao se za spavanje. Nastavio sam s usponom sve dok se nisam našao usred kralika koji je bio biven slatkom plavičastom svjetlošću. Nije bilo sunca, jer će im gospodin dati svjetlost, kako kaže Apokalipsa. Gdje sam tisuće ljudi, svi oko 30 godina. Ali sreo sam i neke koje sam poznavao dok su bili živi. Jedan je umro sa 80 godina, a ovdje je imao 30. Drugi je umro u dobi od 2 godine i svi su bili iste dobe. Otišao sam iz tog raja punog neobičnog i nepoznatog cvijeća na zemlji i otišao sam još više. Tu sam izgubio svoju ljudsku prirodu i postao kap svjetla. Vidio sam mnoge druge kapljice svjetla. Jedna je sveti Petar, drugi Pavao, drugi Ivan ili apostol ili svetac. A tad sam ugledao Mariju, čudesno lijepu. Imala je svjetli plašt. Primila me sa neopisivim osmijehom. Iza nje stajao Isus, nevjerojatno lijep. Iza njega bila je zona svjetlosti za koju sam znao da je to otac. Tamo sam osjetio potpuno zadovoljenje svih svojih želja. Osjetio sam savršeno blaženstvo. A onda dogodio se povratak u život. Našao sam se na zemlji, licem u prašini, među tijelima svojih drugova. Primijetio sam vrata iza mene, bila su izrešetana mecima, ali ja sam ostao netaknut. Zapovjednik mi je prišao i izviknuo: čudo, ti si čudo. Bez sumnje ovo iskustvo me obilježilo.
Kasnije kad sam otpušten iz vojske, otišao sam do Padre Pija. A on mi je rekao, oh, kroz koliko si me progurao. Ali ono što si vidio, bilo je vrlo lijepo. I tu je njegovo objašnjenje završilo. Sad možete znati, ne bojim se smrti. Ja znam što je s druge strane. Jean de Robert bio je duhovni sin Padre Pija. Preminio je 2013. godine, a o životu ovoga sveca napisao je knjigu pod naslovom Padre Pio, proziran Bogom. Padre Pija je 2002. proglasio svetim Papa Ivan Pavao II. Pod imenom Sveti Pio iz Pietrelcine.